Biuk nije klasično otpušten, nego su oni i Real Valladolid sporazumno raskinuli ugovor 14. kolovoza 2026. i to čak 3 godine prije isteka ugovora koji je vrijedio do ljeta 2029. Razlog zašto su ga se odrekli je vrlo jednostavan. U Valladolidu nisu bili zadovoljni njegovim učinkom, pogotovo u odnosu na očekivanja i njegovu plaću. Biuk je tamo stigao kao veliki talent, Valladolid ga je prvo doveo na posudbu iz LA-a u siječnju 2024. a nakon što je Valladolid izborio povratak u La Ligu, aktivirana je obveza otkupa. Transfer je prema španjolskim izvorima iznosio više od 3 milijuna eura. Problem je što Biuk nakon toga nije opravdao očekivanja. Njegova posljednja sezona u Valladolidu, 37 utakmica, 24 puta starter, samo 1 pogodak i 5 asistencija. Ukupno je za Valladolid odigrao 48 utakmica. I tu je ključ. Španjolski as je dosta otvoreno opisao situaciju. Biuk je tijekom sezone postao praktički nebitan u momčadi, a posebno se isticalo da je imao jednu od većih plaća u slačionici. Valladolid je očito procijenio da više ne dobiva dovoljno od igrača koji mu zauzima značajan dio budžeta. Ali postoji još jedna stvar. Biukov problem nije bio samo statistika. Njegova igra u Valladolidu se počela doživljavati kao previše pasivna za krilnog igrača. As praktički navodi da je problem bio to što nije dovoljno često išao 1 na 1, nije dovoljno često napadao prostor, rijetko je završavao akcije udarcem, često je birao siguran pas unatrag, nije proizvodio dovoljno golova i asistencija. Drugim riječima, od igrača koji je u Hajduku bio poznat po driblingu, eksplozivnosti i individualnoj kvaliteti, očekivalo se da bude igrač koji će stvarati razliku. U Valladolidu je završio kao igrač koji je igrao dosta utakmica, ali nije stvarao dovoljno razlike. A što je s posudbom u Hajduk? To je također zanimljiv dio priče. Nakon što je Valladolid ušao u La Ligu, Biuk je u sezoni 24-25 proveo na posudbi u Hajduku. Dakle, Valladolid ga je praktički već tada maknuo iz svoje momčadi za La Ligu. Nakon povratka Valladolid dobio je novu priliku, ali nije uspio dugoročno zadržati mjesto. I zato je ovaj raskid upravo vrhunac procesa koji traje više od godinu dana, a ne neka iznenadna odluka preko noći. Biuk je imao ugovor do 2029. Dakle, Valladolid ga nije morao pustiti, mogli su ga pokušati prodati za nekoliko milijuna eura, ali umjesto toga su odlučili. Bolje da raskinemo ugovor i oslobodimo njegovu plaću, nego da ga još 2-3 godine držimo u momčadi i plaćamo. To dosta govori o tome koliko su ga željeli maknuti iz kadra. Istodobno španjolski mediji navode da se očekuje njegov povratak u Sjevernu Ameriku, a kao vrlo konkretna mogućnost spominje se Montreal. Još u srpnju se pisalo da je Biuk dogovorio osobne uvjete s Montrealom, ali je tada problem bio što je Valladolid još uvijek imao njegov ugovor. Zato bih ovo najbolje sažeo da Biuk nije propao zato što nije igrao je. Problem je što je za igrača koji je skupo plaćen i imao relativno veliku plaću premalo napravio na terenu. Valladolid je zaključio da nema smisla nastaviti suradnju i zato su mu praktički otvorili vrata kao slobodnom igraču.